Poštovani gledatelji, eto nas u još jednom tjednom pregledu ključnih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Dobrodošli u Cryptoverse. Dani iza nas bili su turbulentni, pri čemu je ključnu ulogu u determiniranju kretanja svih tržišta, pa tako i onog digitalne imovine, igrao izraelsko-iranski sukob u koji se, eto nakratko, sasvim direktno uključio i SAD. Sukladno tome, trenutna deeskalacija odnosa, za koju tek trebamo vidjeti je li riječ o primirju ili dugotrajnijem miru, donijela je rast kriptovaluta koji ipak na tjednoj razini većinom ostaju u minusu. Naravno, ne i Bitcoin, jer čudan je ovo ciklus. Ciklus u kojem BTC naglo padne, a još se brže oporavi. Altovi pak trebaju puno više vremena i makroekonomskog te geopolitičkog mira kako bi se vratili na razine prije korekcije. No opet, unatoč toj osjetljivosti i unatoč doista lošoj izvedbi altcoina, koja izaziva razočarenje i frustraciju prvenstveno retail ulagača, sveukupna klima oko digitalne imovine je zapravo doista vrlo dobra, odnosno obećavajuća. Pritom, u oblikovanju te klime prednjači sadašnja administracija u Washingtonu, koja krupnim regulatorno-legislativnim koracima grabi prema pozicioniranju Sjedinjenih Država kao globalne prijestolnice kripta. A to je onda dobro za cijelu industriju, jer primjer SAD-a u pravilu slijedi i ostatak globusa, a mi vam danas između ostaloga donosimo. Snažan oporavak Bitcoina nakon prošlotjednog pada. Slijedi li uskoro novi cjenovni rekord? Američki spot Bitcoin ETF-ovi bilježe 13 uzastopnih pozitivnih trgovinskih dana. Još jedna velika pobjeda kripta. Vodeći pružatelji hipotekarnih kredita u SAD-u, Fannie Mae i Freddie Mac, morat će priznati digitalnu imovinu kao kolateral za zajam. Tržišni akteri sve uvjereniji da u 9. mjesecu konačno slijedi novo rezanje kamata u Sjedinjenim Državama. Čeka li nas eksplozivni posljednji kvartal? Altcoini mahom u crvenom. Tjedni pobjednik SEI s gotovo 40% rasta. Vedran Mijatović s portala i YouTube kanala Moj Kripto objašnjava kako trgovati na spot marketu Hyperliquida. A Bitcoin se u proteklih 7 dana kretao u prilično širokom rasponu između ugrubo 99 i 108K, cjenovno prateći razvoj događaja na Bliskom istoku. U trenu snimanja ove emisije smjestio se oko $106.500 tisuća, što znači da je tek oko 5% udaljen od svog all-time high-a. Konsolidacija između 100 i 110K traje od početka 5. mjeseca, što i nije loše jer se polako, ali sigurno, grade temelji za novi cjenovni proboj koji je jednostavno neminovan. O tome više u sljedećih nekoliko minuta. I dok regija Bliskog istoka i dalje predstavlja geopolitički rizik, a nezanemariv faktor nije ni rat Rusije i Ukrajine, uvjeti za novi cjenovni rekord Bitcoina sve su zreliji. Čak i ako dođe do nove korekcije, prije svega u slučaju nekog ponovnog Black Swan eventa, katalizatori se gomilaju. Prije svega tu je kontinuirana institucionalna i korporativna alokacija, a sve više se u akumulaciju BTC-a uključuju i državni fondovi. Potom je primjetan regulatorni napredak ili konkretno potpuni zaokret oko percepcije kripta kod ključnih agencija poput Američke komisije za vrijednosne papire i burzu ili ti SEC-a, ali i kod recimo Federalne agencije za financiranje stambenog prostora SAD-a, odnosno FHFA, koja je u srijedu naložila vodećim pružateljima hipotekarnih kredita Fannie Mae i Freddie Macu da priznaju kriptovalute kao kolateral, kao legitimnu imovinu prilikom procjene za odobravanje zajmova. Prema direktivi, sav kripto koji se drži na centraliziranim burzama reguliranim u SAD-u može se uzeti u obzir pri izračunu boniteta zajmoprimca bez potrebe da se digitalna imovina razmjeni u američke dolare. I to je odlično jer nema prodaje. Kripto će se dakle tretirati kao fiatu jednako vrijedan kolateral. A to naravno ima implikacije po integraciju kriptovaluta u tradicionalne financije, pa onda i po cijenu. Potom je istraživanje platforme za on-chain analitiku CryptoQuant pokazalo da Bitcoinov hodl mentalitet doseže rijetko viđene razine. Naime, dugoročni vlasnici BTC-a, odnosno subjekti koji ga drže najmanje 6 mjeseci bez prodaje, udvostručili su svoju količinu unatoč tome što je cijena BTC-a dosegla nove rekordne vrijednosti u 2025. godini.
Količina Bitcoina u njihovim rukama povećala se za 800.000 komada i to je signal koji se ne smije zanemariti, pogotovo imajući na umu da je nakon sličnih 30-dnevnih porasta, a posljednji su bili u 7. mjesecu 2021. i 9. 2024. godine, BTC zabilježio snažan skok. Iz CryptoQuanta dodaju i da Bitcoin koji sada drže dugoročni vlasnici ima kupovnu cijenu između 95 i 107 tisuća dolara, što taj raspon potvrđuje kao potencijalnu zonu podrške. No treba reći i kako iz jedne druge analitičke kuće, Glassnode, upozoravaju na slabljenje spot volumena i oprezno raspoloženje investitora prema terminskim ugovorima, što sugerira ograničeni uzlazni zamah bez značajnog priljeva potražnje. Iz Glassnode ipak zaključuju da opći bikovski trend ostaje netaknut, ali i da bi oživljavanje potražnje i aktivnosti povećalo vjerojatnost proboja na nove vrhunce u bliskoj budućnosti. Treba upozoriti i na 9.7. kada ističe 90-dnevni moratorij na carine i nakon čega bi Washington ponovno trebao uvesti prethodno suspendirane recipročne tarife za više od 60 trgovinskih partnera. No već znamo da su to igre bez granica koje doista imaju efekta na tržišta, ali on postaje sve kraći i sve minorniji. Uostalom, kako je izvijestio Wall Street Journal, iz Bijele kuće već poručuju da bi taj rok mogli produžiti. A danas vam u sponzorskom dijelu predstavljamo BitGet, jednu od vodećih svjetskih burzi kriptovaluta. Osnivački tim BitGeta pridružio se blockchain tehnologiji još prije 10 godina u jeku medvjeđeg tržišta, čvrsto vjerujući da će kripto igrati važnu ulogu u budućnosti, a 2018. pokrenuo je ovu platformu za trgovanje s fokusom na inovacijama i dugoročnom razvoju, inzistirajući na tome da je korisnik uvijek na prvom mjestu. Ova globalna kriptoburza ima više od 100 milijuna registriranih korisnika i dnevni promet trgovanja koji premašuje 30 milijardi dolara. BitGet podržava trgovanje futuresima, spot trgovanje i trgovanje botovima, a prvi je na svijetu uveo opciju copy tradinga, ostajući sve do danas najveća platforma za takvu vrstu trgovanja s više od 190.000 elitnih trgovaca i 800.000 njihovih pratitelja. Copy trading novim trgovcima nudi neprocjenjivu priliku za proučavanjem stručnih strategija u stvarnim scenarijima, kao i brz put do razumijevanja kretanja na tržištu i boljeg donošenja odluka. S druge strane, iskusni trgovci mogu koristiti ovu opciju za diverzifikaciju vlastitih strategija bez potrebe za aktivnim praćenjem trgovanja. BitGet ima i vlastiti platformski token BGB koji vlasnicima pruža raznolik raspon ekskluzivnih pogodnosti kako bi i oni mogli imati koristi od BitGetovog rasta. Nadmašivši svoj all-time high 10 puta samo u prošloj godini, BGB se dokazao kao vrlo uravnotežen, dosljedan i otporan token koji uspješno odoljeva volatilnosti. BitGet vam omogućava i stalne financijske prinose poput štednje i stakinga uz otkup glavnice u bilo kojem trenutku. Uz sve navedeno, BitGet vam nudi i svoj besplatni launch pool za staking i farming popularnih i novo izlistanih tokena na kojem možete uložiti svoje BGB tokene i zaraditi nagrade. Bez strogih razdoblja zaključavanja možete istodobno optimizirati nagrade i održavati kontrolu nad svojom imovinom, što izdvaja BGB od konkurentskih tokena drugih burzi. Također, deflacijski mehanizam BGB-a osigurava smanjenje ponude protokom vremena, što mu povećava vrijednost. Sve o svemu, BitGet je tako postao sinonim za sigurne, učinkovite i pametne digitalne transakcije koje pospješuju evoluciju kriptovaluta. A s pozitivne strane, što se carina tiče, ona je najbitniji trgovinski sporazum, dakle između SAD-a i Kine potpisan, a najavljeno je i zaključivanje pregovora s Indijom. Uostalom, do 9.7. ako ne bude nekih izvanrednih okolnosti, Bitcoin ima sasvim dovoljno vremena da premaši sadašnji all-time high, koji je sada postavljen nadomak 112.000 dolara. A u srednjem roku još bi jedan katalizator mogle biti federalne rezerve, odnosno Fedovo smanjenje kamatnih stopa.
Iako je gotovo sigurno da 30.7. kada je sljedeći sastanak Fedovog odbora za otvoreno tržište, predsjednik Američke centralne banke Jerome Powell i društvo neće snižavati kamate, podaci o inflaciji u SAD-u od prošlog tjedna pokazali su njeno kontinuirano usporavanje, pa su tržišni akteri sve uvjereniji da bi do rezanja moglo doći na narednom sastanku u 9. mjesecu. Prema Fedwatch alatu CME grupe očekivanja su narasla na čak 72%, s ispod 50% koliko su iznosila prije mjesec dana. A to bi bio snažan vjetar u leđa za svu rizičnu imovinu. Dodatno, ovaj je tjedan indeks američkog dolara ili DXY, koji prati snagu dolara u odnosu na košaricu stranih valuta, pao na najnižu razinu od 4. mjeseca 2022. A kripto je, znamo, u obrnutoj korelaciji sa snagom dolara. S druge strane, M2 novčana masa opet rušila rekorde, što pak u pravilu prethodi rastu digitalne imovine. Kako je to primijetio analitičar Lark Davis, slab dolar u kombinaciji s povećanom ponudom M2 mogli bi potaknuti investitore s Wall Streeta da usišu BTC s tržišta poput prokletog vakuma. Dakle, nakon deeskalacije sukoba na Bliskom istoku, apetit za rizikom na tržištima brzo se oporavio. S&P 500 dosegnuo je novi maksimum ovog tjedna, a priljevi kripto ETF-ova ostaju čvrsto pozitivni, što je trend koji mnogi vide kao ključni pokazatelj rastućeg i permanentnog institucionalnog sudjelovanja. Naime, dok iz Glassnoda, kao što je spomenuto, upozoravaju na usporavanje potražnje, prije svega retail ulagača, onaj institucionalni interes ostaje iznimno snažan. Američki spot Bitcoin ETF-ovi doživljavaju tako svoj najduži niz priljeva od 12. mjeseca 2024. donoseći gotovo 3 milijarde dolara tijekom 13 uzastopnih pozitivnih trgovinskih dana. Naravno, gomilaju i kompanije. Doduše, najveći korporativni vlasnik BTC-a, Strategy, ovaj je tjedan bio prilično skroman i u svojoj je 11. kupnji ponedjeljkom zaredom stekao novih 245 komada za 26 milijuna dolara. Tvrtka sada posjeduje više od 592.000 bitcoina. Govoreći pak i japanski korporativni vlasnik BTC-a, Metaplanet, akumulirao je novih 1234 komada, čime je prestigao Teslu i postao 7. najveći korporativni vlasnik na svijetu. Bakkt Holdings podnio je pak zahtjev SEC-u za prikupljanje do milijardu dolara, dobar dio čega bi bio uložen u Bitcoin. Slično Bakktu, kapital prikuplja i kupuje Bitcoin i ProCap BTC Antonija Pomplijana, koji sada u svojoj bilanci ima 4932 komada. Time je ProCap nadmašio GameStop, koji drži 4710 BTC-ova. Isti taj GameStop, istaknuti prodavač video igara koji gradi Bitcoin riznicu, prikupio je pak novih 450 milijuna dolara za kupnju vodećeg kripta. Treba reći da smo ovdje sada spomenuli tek dio kompanija koje su ili kupile ili najavile kupnju BTC-a samo ovaj tjedan. Njihov broj raste iz dana u dan i jednostavno je u ovom trenu teško zamisliti izostanak novih rekorda Bitcoina, a kamoli ozbiljniji krah cijene. Ili kako je to sročio osnivač Binance-a, CZ, trenutni je američki san posjedovati dom. Budući će američki san biti imati 0,1 BTC, što će vrijediti više od kuće u SAD-u. Altovi su mahom ovaj tjedan u crvenom i puno se teže oporavljaju od Bitcoina. No s obzirom na ubrzano donošenje legislative u SAD-u i očekivano odobrenje nekih altcoin ETF-ova, za vjerovati je da će i njihovo vrijeme doći. Doduše, možda tek onih odabranih. Ali i to će onda značiti svojevrsno čistilište kripto divljeg zapada i fokusiranje investitora na one kvalitetne projekte koji nude neku supstancu, neki održivi proizvod. A vodeći altcoin koji jedini ima svoj spot ETF, naravno Ethereum, i dalje bilježi prilično snažne priljeve u te proizvode. Oni su ovaj tjedan, zaključno s četvrtkom, premašili 200 milijuna dolara. No iako su priljevi u pozitivi, cijena Ethera ostaje niska i u trenu snimanja ove emisije s 4,4% minusa je na 2424 dolara. Popularni analitičar Rekt Capital primijetio je da Ether mora uskoro probiti neposredni otpor i zatvoriti dan na 2500 dolara kako bi se izazvao uzlazni trend. Sve dok se to ne dogodi, cijena će fluktuirati između 2200 i 2500 dolara, kaže Rekt.
Treba spomenuti i da je Ether čak 50% udaljen od svog trenutnog all-time higha, postavljenog na otprilike $4.800. XRP je u tjednom minusu od 3,7% s cijenom od $2.08. To je još i dobro, s obzirom da je sutkinja Analisa Torres odbila nagodbu izdavatelja XRP-a Ripple i SEC-a, čime bi konačno bila završena dugogodišnja pravna bitka Ripple i tog regulatora. To predstavlja korak unatrag za obje strane koje su postigle sporazum i izaziva strah investitora oko statusa XRP-a. No, prema prijašnjoj presudi Torresove, sekundarna prodaja XRP-a putem burzi nije transakcija vrijednosnim papirom i to ostaje na snazi. Dodatno, ova nova odluka ne bi ni na koji način trebala utjecati na eventualno odobrenje XRP-ovog ETF-a i Ripple Coin i dalje ostaje jedan od favorita za lansiranje takvog proizvoda još ove godine. BNB se trguje po $645 s minimalnim tjednim minusom, dok Sol ruke mijenja po $142 uz pad od 3,1%. Tronov TRX je u crvenom 1,3% s cijenom od 27 centi. Doge je pak skliznuo čak 6,5% na 15 centi. Spomenimo i Cardano koje je ispao iz top 10 i bori se ponovno preskočiti Lido Staked Ether. Pomoći bi mogla vijest da je Coinbase pokrenuo zamotanu verziju ADA na Base-u, što bi trebalo otključati val funkcionalnosti decentraliziranih financija za Cardano. Konkretno, Wrap tada će omogućiti trgovanje i distribuciju likvidnosti temeljene na Cardanu na decentraliziranim burzama na Base-u. Na primjer, koristeći zamotanu ADU, korisnici se mogu uključiti u DeFi aktivnosti poput kreditiranja i pružanja likvidnosti na platformama PancakeSwap, Aerodrome i Uniswap, da nabrojimo samo neke. Što se najvećih dobitnika u top 100 tiče, apsolutni je pobjednik SEI koji je rastao gotovo 40%. Podaci Defilame otkrivaju da je njegova ukupna zaključana vrijednost, ili TVL, dosegnula rekordnih $590 milijuna, što odražava novu likvidnost koja ulazi u sustav. SEI je sada drugi najveći EVM kompatibilni lanac po broju novčanika s nevjerojatnih 74% povećanja broja korisnika u proteklom mjesecu. Samo je Coinbaseov Ethereum Layer 2 lanac Base bolje rangiran sa 17,2 milijuna novčanika. SEI je svoj masovni rast započeo nakon što je američka savezna država Wyoming odlučila odabrati SEI Network za svoj pilot projekt vlastitog stablecoina. Dodatno je pozitivnom raspoloženju doprinijela inicijalna javna ponuda dionica Circla, koja je otkrila da ta tvrtka posjeduje više SEI-a nego bilo kojeg drugog kripta, što sugerira rastuće institucionalno povjerenje u projekt. Osim SEI-a, najveći su dobitnici tjedna Aptos, Bitgetov token, Kaspa i Leo. Gubitnika predvodi Virtuals Protocol, a slijede i Tina, Celestia, Kaja i Pepe. A drugi sponsor današnje emisije je Snorter, projekt koji djeluje unutar popularne aplikacije Telegrama i koji se trenutno nalazi u fazi pretprodaje svog tokena Snorta, tijekom koje je već prikupio više od $1,3 milijuna. No prije nego što nastavimo, treba reći kako se ovdje ne radi o nagovoru na kupnju ili financijskom savjetu, već jednostavno reklami. Snorter je osmišljen kao bot koji korisnicima omogućava brzo i jeftino trgovanje te automatizirano upravljanje portfeljom kako bi se eliminiralo emocionalno donošenje odluka na nestabilnom kriptotržištu. Snorter je izgrađen na Solani, no pružat će međulančanu kompatibilnost i s Ethereumom, a potom bi trebali biti prisutni i drugi blockchainovi. Glavne značajke Snorter bota kojim planira nadjačati konkurenciju jesu brze, sigurne i jeftine razmjene, automatizirani sniping, limit orderi, detekcija honeypota i zaštita od rug pullova te copy trading. Što se roadmapa tiče, trenutno se projekt nalazi u drugoj fazi tijekom koje će biti lansiran token, a potom slijedi faza uvođenja bota na novim blockchainovima te na posljedku proširenje funkcije samog bota. Snorter, koji je trenutno u beta testiranju, bit će pokrenut u trećem kvartalu godine i radit će 24 sata, 7 dana u tjednu, bez potrebe za ručnim nadzorom, trenutačno pronalazeći prilike, minimizirajući pogreške, te će korisnicima pomagati da povećaju dobit i smanje rizik, bez obzira na njihovo iskustvo.
a korištenje će biti iznimno jednostavno. Kada bude aktiviran, otvorite Snorter bot u Telegramu i kliknite Start da biste stvorili novi Solana novčanik ili uvezli postojeći. Potom koristite izbornik za navigaciju svim značajkama Snorter bota. Cijeli će ekosustav biti pokretan Snort tokenom koji možete istejkati s trenutnim prinosom od 255%. A ako vas se projekt čini zanimljivim, Snort možete kupiti koristeći Ether i BNB te dva najveća stablecoina na oba lanca. Naravno, možete koristiti i Sol. A sad već neko vrijeme vrući projekt u svijetu decentraliziranih financija je Hyperliquid. Zašto je Hyperliquid popularan u DeFi svijetu i kako trgovati na njegovom spot marketu, objašnjava Vedran Mijatović s portala i YouTube kanala Moj Kripto. Vedrane, izvoli. Pozdrav! Danas ću vam objasniti kako se trejda na Hyperliquidu. Što je Hyperliquid? Hyperliquid je decentralizirana mjenjačnica koja vam pruža iskustvo jednako onome kao kad tradate na Binance-u ili na nekom CEX-u, na centraliziranoj mjenjačnici, s time da ovdje nema KYC-a, sve radi brzo, male su naknade, sve se brzo izvršava i zapravo iskustvo skoro jednako onome na CEX-evima, s time da ne trebate KYC i da vam je sve transparentno i vidljivo. Znači doći ćemo tako da u Google upišemo Hyperliquid i prvi rezultat bi nas trebao odvesti na Hyperliquid. Tu gore provjerite u adres baru da vam je prava adresa i odete na lansiranje aplikacije. Tu će vam reći Continue. Evo, kada smo došli, ovo je sučelje. Ja sam u jednom od prošlih videa pokazao kako se na Hyperliquidu trejda sa perpetualsima, odnosno kako se short i long pozicije otvaraju. Ovdje ćemo samo basic napraviti, znači one osnovne, kako se spaja wallet, kako se šalju novci da se može krenuti. Dakle, prvo i osnovno ćemo se connect, znači spojit ćemo se sa walletom, to ćemo napraviti sa Metamaskom, on je najčešći izbor. Ovdje ćete prihvatiti njihove uvjete i ponovo potvrditi. Evo, kad se spojite, tu ćete vidjeti adresu i onda će vam ovdje pisati depozit. Da bi mogli deponirati, vi trebate na svom Metamasku imati nešto tokena i to USDC, jer se s njim najčešće trejda, to je stablecoin, koji će vam trebati da se s njim trejda u valutnim parovima, recimo sa Etherom ili Bitcoinom, i bitno je da ste na Arbitrum mreži. U Metamasku imate ovdje za izabrati spadajućeg menija Arbitrum mrežu, znači USDC na Arbitrum mreži i nešto Ethera za gas. Evo, ja imam $2, to je dosta za, možda i više od 10-15 transakcija. Na Arbitrumu su male naknade za transakcije, odnosno mali gas. Uglavnom, jednom kad imate USDC na Arbitrumu na Metamasku i spojili ste Metamask, to ćete vidjeti po ovome da vam tu piše adresa, idete na depozit i ja imam maksimalni amount $170, ali ja ću ovdje staviti na primjer $50 da vidimo kako nam to izgleda. Kažemo depozit, confirm, pričekamo možda minuticu da to dođe. Evo ga, već je došlo. Ja sad tu imam pod balans, imam 50 USDC-a s kojima mogu tradat. Ja mogu taj USDC ovdje poslat nekome koji isto ima account spojen sa Hyperliquidom i to mu mogu poslati ovdje, tako da ću mu samo upisati tu destinaciju od njegove adrese. Ako je spojen sa Hyperliquidom, on će sebi, ako ja sad njemu pošaljem 50 USDC-a, on će to vidjeti u svom balansu za par sekundi. Znači ovdje možemo poslati nekome, a možemo isto tako ići na withdraw da sebi natrag vratimo. Jednom kad smo završili sa trgovanjem, onda možemo otići tu na withdraw i natrag si vratiti sebi na Metamask. Znači da nam se vrati ovdje na naš Metamask. Ono što je važno je da kad si vi deponirate novac na Hyperliquid, on vam po defaultu dođe na Perps account. Znači Hyperliquid ima dvije vrste accounta, odnosno dvije vrste tradanja. Jedno je spot, drugo je Perps, odnosno ono u čemu sam napravio video prošli put, a to je ono gdje možete raditi longove i shortove. Znači on vam po defaultu dođe tamo. I sad, ako vi želite tradat recimo na spot marketu,
a samo ste deponirali 50 eura, odnosno $50, onda morate otići ovdje i prebaciti, vidite, transfer USD sa PRPS-a na spot. Ja sad tu imam maksimum 50, ja ću prebaciti 50 USDC-a sa PRPS-a na spot i reći ću confirm, tako da mogu tradat spot. A to ćete vidjeti ovdje. Sad sam ja to prebacio i sad ja imam 50 slobodnih za tradanje spot. A spot ćete znati po tome što kad izađete ovdje, napišete na primjer, evo recimo Solanu hoćete tradat, onda vam tu piše pored Sol USDC, to je valutni par, piše vam spot ili vam piše neki X, znači neki broj gdje možete tradat leverage, znači sa polugom, odnosno na futures marketu. Obzirom da sam ja sad prebacio na spot, ja ću sad izabrati Solanu USDC spot i ja sad mogu tu tradat spot. Ok, i ja sad kažem, ja bi kupio Solanu za, ne znam, za recimo 74% iznosa, a to mi je trenutno $36 i znači sa ovim tu sliderom si mičete koliko hoćete kupiti ili vjerojatno možete tu upisati postotak i vi sad samo kažete place order, potvrdite i evo nalog vam se izvršio. Znači vi ste sada, imate vaš balans više nije 50 USDC-a nego je 13 USDC-a i 0.2388 Solana. I sad vi to možete također nekome poslati, možete s tim što hoćete. I kad hoću prodat tu Solanu, recimo odemo na isto tako ovaj tu izbornik i kažemo sell i sad možemo prodat na primjer evo 52% one Solane koju ja imam, kažemo place order i order se izvršava. Vidite kako to sve ide brzo, ja sam sad prodao dio Solana i sad imam 0.08 Solana. Ide jako brzo i to iskustvo tradanja na Hyperliquidu je najsličnije onome na CEX-evima, s tim da evo naravno nema KYC-a, nema davanja vaših osobnih podataka koji onda čim ih nekome date oni su izloženi tome da budu ukradeni i da dođu tamo gdje ne bi trebali. A ovdje vidite ove točkice, to vidite točno pozicije gdje smo kupili, gdje smo prodali. I mi smo za to platili i neki fee, naravno ova platforma živi od fijeva, od naknada koju platite svaki put kad nešto tradate. Evo tu piše koliko smo fijeva potrošili i evo tu možete još na ovim tu tabovima vidjeti neke statistike koji su vam open orderi, vidite trade history, znači evo tu za svaki ovaj trade koji sam ja odradio piše kad je odrađen, koja vrsta je, znači da li je prodaja ili kupnja, koja je veličina i tako dalje, koji je fee plaćen, da li sam sad na tome nešto izgubio ili dobio, jel mogao sam kupiti Solanu pa onda ona naraste, ja ju prodam i onda bi tu bio u plusu. Sad sam bio nešto malo u minusu zato što se cijena nije mijenjala, a platio sam neke naknade. Tu nam je chart, znači chart možete prilagođavati ovu kartu da bude na 5 minuta, na 1 sat, na dan, vidite ovdje možete u ovom izborniku si to podešavati. Sad smo tu u spot marketu, to piše, tako da evo ovo bi bilo ukratko o tradanju. Evo imamo funding history, još ga nije povuklo, order history, evo to je to, tako da možete, evo ja sad ako hoću vratiti novce nazad na Metamask, ja ih moram prebaciti sa spota na PRPS, jer je PRPS defaultno mjesto gdje dolazi novac i kad se pošalje i kad se hoće withdrawati, vratiti natrag na novčanik. Od ostalih stvari tu gore imate na Hyperliquidu imate neke voltove u koje možete deponirati novac pa dobivati neki yield. Imate vaš portfolio gdje možete pratiti kako vam se kretao portfolio sa svim stavkama, promjenama, povijesti i tako dalje. Staking, znači možete isto staviti deponirati da se stejka pa dobivate nekakve naknade od toga. Možete nekoga preko referala preporučiti pa vjerojatno isto dobivati ili neke benefite u vidu smanjenja fijeva ili neke druge nagrade. Leaderboard, to su ljudi koji imaju najveći volumen tradanja, oni su tu poredani, rangirani su po volumenu, vjerojatno zbog toga što će biti nekakav airdrop naknadni ili neki drugi benefiti. Sad imate tu testnete, explorere i tako dalje. Važno je reći da Hyperliquid radi na svom posebnom chainu, imaju svoj posebno razvijen chain, odnosno posebno razvijen
mašinu zapravo koja mu omogućuje da trejda i da bude to sve tako brzo i glatko, a paralelno s tim su i pokrenuli svoj Hyper EVM, to je blockchain koji je kompatibilan sa EVM-om, odnosno sa Ethereum ekosustavom, ne bi li se onda mogle tu razvijati aplikacije koje se mogu pisati vjerojatno u Solidity ili u nekim jezicima koji su kompatibilni sa EVM sustavom i zapravo na taj način on se širi i na Ethereum blockchain, odnosno Ethereum ekosustav gdje onda ima i veću izloženost i veći priliv ljudi i korisnika i tako dalje. I aplikacije se mogu onda lakše implementirati u Hyperliquid. To bi vam bilo ukratko o Hyperliquidu. Evo još imate ovdje i na DeFi Lama. DeFi Lama je jedno od vodećih mjesta za analizu DeFi-a, aplikacija, protokola i tako dalje. Onda možete vidjeti koliki su volumeni tradanja. Evo recimo Hyperliquid u zadnjih 24 sata ima 8 milijardi dolara volumen tradanja, što je stvarno veliki volumen, a vidimo da je nekakav generalni trend da raste. Mislim da su mu direktni konkurenti DYDX i GMX, ali mislim da je Hyperliquid sada po popularnosti i po volumenu, barem po volumenu na Perps marketu, gdje ono baš vodi i ogroman je rast volumena, dok je na spot marketu još uvijek nije prestigao vodeće, to su Uniswap i ne znam, možda Paraswap ili još neki drugi ceksevi. Ali u svakom slučaju postavlja se Hyperliquid kao nekakvo vodeće mjesto i čini se da se ekosustav jako dobro širi, puno se aplikacija oko njega radi i vjerujem da će ići sve na bolje. Ako vam je ovaj video bio od koristi, molim vas da se pretplatite na kanal i da lajkate, pa se vidimo u nekom novom videu. Pozdrav! Vedrane, puno ti hvala na ovoj lekciji, a svi vi koji želite vidjeti više ovakvih how-to videa, možete zapratiti kanal Moj Kripto na YouTube-u. A hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste odvojili vaših pola sata za još jedan tjedni pregled Kriptoversa. I vidimo se naravno sljedeći petak na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada, lijep pozdrav od ekipe Kriptoversa.